Poštovani gledatelji, dobra večer u Dnevniku televizije Herceg Bosne. Evo što izdvajamo. Raste broj zaraženih u županijama Zapadno-Hercegovačkoj i Hercegovačko-Neretvanskoj, dok je stanje u županijama Središnja Bosna i Herceg-Bosanskoj za sada zadovoljavajuće. U federaciji u ovome trenutku pod nadzorom više od 30.000 osoba. Zbog pandemije koronavirusa građani će dobiti kreditne olakšice, potvrdila predsjednica Upravnog odbora Udruge banaka u BiH Sanja Lapašić. Hrvatski narodni sabor poručio kako su bošnjački politički predstavnici samovoljno donijeli odluku o smjeni kriznog stožara Federacije BiH. Milorad Dodik poručio kako je federacija prespavala pravovremeno uvođenje mjera protiv širenja koronavirusa. Broj zaraženih koronavirusom na području Hercegovačko-Neretvanske županije trenutačno je 26, od čega je 9 registriranih pacijenata iz Mostara, 17 iz Konjica. Nove informacije kriznog stožera u posljednja 24 sata donosi kolegica Maja Pašalić. Iako su osobe zaražene koronavirusom na području Hercegovačko-Neretvanske županije iz 3 klastera, poznata su tek 2, dok nulti pacijent iz 3. klastera još nije utvrđen. Na ovom aerodromu imamo klaster, to iz Banja Luke, gospođa Bila, koja je bila dokazan pozitivna odmah sutradan i poslije nekoliko dana počeli su ova dva naša slučajeva oboljevanja. Bila je u dodiru i kontaktu jednom dugom s njima. Bila je vodila i konferencije, čak je pojedinačno onda radila. Jedan vaš radni sastanak imali vrlo važan i zbog svega toga je došlo i do ovoga što je došlo, nažalost. Onaj prvi smo rekli, drugi onaj u Konjicu isto također znamo kako je došlo, znate i sami što je se dešavalo, a ova je još evo, u ispitivanju, čak je, evo, kažu i tužilaštvo i tako dalje, umješano. Trenutačno je poručili su iz kriznog stožera. U COVID bolnici u Mostaru smješteno 7 pacijenata. 3 su na respiratoru, 1 na kisiku, dok su ostali u poboljšanju. Preostali zaraženi nalaze se u kućnoj samoizolaciji. Trenutno smo pojačani sa 2 epidemiologa, jednim iz Federalnog zavoda za javno zdravstvo i jednog epidemiologa koji je došao iz penzije i koji nam se pridružio i dao u pomoći da ovo sve probamo posložiti. Sada praktično imamo jedan solidan tim koji ne samo da funkcioniše ovdje u nas u Mostaru, nego na čitavom HN kantonu i na neki način imamo mogućnost da i drugima pomognemo, savjetujemo i sve ono što im bude potrebno uraditi. U posljednja 24 sata policijske uprave Ministarstva unutarnjih poslova Hercegovačko-Neretvanske županije su zaprimile još 275 rješenja mjerodavnih tijela o samoizolaciji. Tako da je ukupan broj rješenja se popeo na 1678 od početka ove aktivnosti. Broj osoba kojima je istekla samoizolacija je 84. Znači, nastavljamo pojačane mjere kontrole. A sve one kojima je istekao rok za samoizolaciju zbog mjera opreza iz kriznog stožera pozivaju da u samoizolaciji ostanu još 14 dana. Također, jutros je županijska vlada donijela odluku te su financijska sredstva transferirana zdravstvenim ustanovama. Sveučilišnoj kliničkoj bolnici Mostar 342.000, regionalnom medicinskom centru dr. Safet Mujić 155.000, i općoj bolnici Konjic 85.000 maraka. Danas će također biti donijeta odluka da se domovima zdravlja na području naše županije transferira 1.668.000 za pomoć u njihovom radu. Samo da budemo precizni i jasni, dakle ovaj 1.668.000 će se kvartalno isplatiti njima do kraja godine. S današnje konferencije kriznog stožera poručeno je i kako se razmatra odluka o stavljanju Hercegovačko-Neretvanske županije u karantenu, zbog čega je za sutra sazvana sjednica sa svim načelnicima, gradonačelnicima i zapovjednicima stožera civilnih zaštita lokalnih jedinica. Upravo smo primili vijest kako je stožer civilne zaštite HNŽ-a potvrdio i prvi slučaj zaraze na području općine Čitluk, tako da se broj oboljelih u ovoj županiji popeo na 27. A na području županije Zapadno-Hercegovačke u posljednja 24 sata potvrđeno je 7 novih slučajeva zaraze. Do sad su svi oboljeli bili s područja Širokog Brijega, no danas je potvrđeno kako su zaražene i 3 osobe iz općine Grude. Više informacija saznaćemo od kolege Tihomira Šutala,
koji se javlja uživo iz Širokog Brijega. Pa to pitanje, Dejane, postavit ćemo profesoru, doktoru, epidemiologu Ivanu Vasilju. Evo, profesore Vasilj, koje su posljednje informacije, koliko imamo sveukupno zaraženih koronavirusom na području Županije Zapadno-Hercegovačke? Na početku pozdravljam vas i vaše gledatelje da točno odgovori na vaše pitanje. Na području Županije Zapadno-Hercegovačke imamo trenutno 10 laboratorijskih potvrđenih slučajeva koronavirusa. Možemo li govoriti o dva klastera? Jučer je potvrđeno prvi slučaj u Grudama. Je li zapravo riječ o dva klastera na području ZHŽ-a? Pa možemo slobodno kazati, mada u prvom slučaju radi se o obiteljskoj epidemiji u Širokom Brijegu, gdje imamo 7 laboratorijskih potvrđenih slučajeva. Znači, to su u mjestu Jare i Uzarići. I možemo tu govoriti skoro o obiteljskoj epidemiji, mada su neki osobe koji stalno borave skupa i ima broj oboljelih istih skoro prezimena, a što se tiče Gruda, isto tako govori se, možemo govoriti o 3 slučaja. 2 su obitelji, a treća osoba je isto izravno povezana intenzivno druženje sa prvoboljelim. Kada govorimo o klasteru iz Gruda, ali postoji informacija ko je nulti pacijent, kako je došlo do zaraze? Najvjerovatnije je to isto unutar obitelji. Radimo istraživanje jer imamo epidemiološku vezu ovog oboljelog, odnosno danas testiranog, sa da je taj boravio van naše županije i dolazi u zaražena područja, pa je moguće najvjerojatnije da se radi o obiteljskoj epidemiji, mada epidemiolozi rade uvijek istraživanja. Ja se nadam da će to biti tako, što bi u ovom momentu možda najmanji broj oboljelih bilo, jer bi se taj dio moglo se ograničiti epidemija, ako to bude tako. Rekste da je vezano uz obitelj, možemo li govoriti da je to unutar granica Bosne i Hercegovine? Unutar granice Bosne i Hercegovine svakako, samo govorim, ona je li to dio obiteljske epidemije. U ovom slučaju osoba u Širokom Brijegu, znači u Jarama, gospođa je bilo ograničeno kretanja, pa se može to kazati da je to bilo unutar obitelj, jer nije bilo većih kontakata. U ovom dijelu, ako to bude obiteljska epidemija, mislim da je osoba, da je to kućna infekcija koja je krenula prema osobi koja je sad hospitalizirana, da bi to najvjerojatnije moglo ići ka obiteljskoj epidemiji. Mi pratimo situaciju, ekipe su na terenu, pa ako bi nešto bilo nekih novih momenata, novih klastera, mi bi vas izvijestila. Ja se nadam da će to biti ovo što sam rekao. Kako je trenutno stanje osoba koje su zaražene koronavirusom? Osobe, imamo, znači, osobe koje su hospitalizirane u bolnici. Znate, u bolnici se hospitaliziraju srednje teški slučajevi. Međutim, mi imamo 5 slučajeva u karanteni u Širokom Brijegu, osoba koje su lakše oboljelih. Samo te osobe moraju biti u stalnom kontaktu sa svojim obiteljskim liječnikom, jer se klinička slika može promijeniti. Epidemiolozi su napravili, znači, potvrđeni su slučaju, laboratorijski potvrđeni. U ovom momentu svih 5 osoba imaju lakše kliničke slike. Međutim, takav je inače savjet, odnosno preporuka, da se lakše oboljeli liječe u samoizolaciji kućama, a teže slučajevi, nažalost, ako imaju, idu u hospitalizaciju na infektivnu kliniku sveučilišne kliničke bolnice Mostar. Znači, spomenuli ste samoizolaciju, možete nam reći koliko je osoba na prostoru vaše županije trenutno u samoizolaciji? Mi možemo govoriti o dvije slučaje. To su prvo mogući slučajevi, to su osobe koje su dobile rješenje od sanitarnog ispita koje su ulaži iz zaraženih područja, takvih je skoro oko 1000. A imamo i slučajeve koji su bili u kontakti sa oboljelim, odnosno pozitivnim, takvih je bilo prije današnja ova 3 slučaja nova, znači do 14 sati bilo 86, 71 u Širokom Brijegu i 15 u Grudama. Međutim, javljanje novih oboljelih, ova 3, moraju se svi njihovi prvi kontakti ponovo stavljati samoizolaciju. Naše ekipe na terenu intenzivno rade i da te osobe se stave pod nadzor, da ne bi se ta epidemija, ako moguće, dalje širila. Evo, profesor Vasilj, hvala vam što ste bili gost Dnevnika televizije Hercegovačke. Drugi put, ili? Pa Dejane, mi smo ovdje još i u društvu zapovjednika stožera civilne zaštite Županije Zapadno-Hercegovačke, predsjednika vlade, gospodina Zdenka Ćošća. Gospodine Ćosić, dobro večer i vama, dobrodošli u Dnevnik televizije Herceg Bosne. Sutra će ovdje biti održano zajedničko zasjedanje stožera civilnih zaštita HBŽ-a, ZHŽ-a i HNŽ-a. Šta je cilj zajedničkog zasjedanja? Kakve preporuke sutra usvajate? Dobro večer i vama. Dakle, ne radi se o formalnom okviru. Dakle, sutrašnji sastanak nema
neformalne naravi u smislu u okvirnom smislu. Međutim, sadržajno cilj nam je da razmijenimo iskustva i informacije. Sastanak će biti znači sa predstavnicima prije svega struke, predstavnicima našeg zdravstvenog sustava, epidemiolozima, naravno bit će i predstavnici kriznih stožera, ministri vlada, evo ne znam nije sve ko će. Uglavnom, cilj nam je snimiti situaciju, saslušati što kaže struka, kakva su kretanja u epidemiološkom smislu na prostoru ove naše županije, jer imamo zajednički problem, pa ćemo pokušati i zajednički djelovati. Evo, HNŽ najavlja mogućnost stavljanja u karantenu čitave županije. Razmišljate li vi o takvoj mogućnosti? Dakle, svi naši potezi kada je u pitanju stožer civilne zaštite u županiji Zapadno-Hercegovačke bit će utemeljeni na mišljenju struke, odnosno našega stožera Ministarstva zdravstva, rada i socijalne skrbi. Kakvi god potezi bili, ne znam sad kako ćemo mi njih terminološki nazivati, ti će potezi biti u smislu jačanja mjera opće zaštite koje već imamo i u smislu nadzora nad provođenjem tih mjera. Jeste li razgovarali možda na stožeru o ovoj odluci? Jeste li razgovarali o mogućnosti stavljanja županije u karantenu? Razgovaralo. Međutim, svi, opet kažem, svi će naši potezi biti koordinirani i kad je u pitanju nadležnost i kad je u pitanju mišljenje struke. Mi se ovdje ne smijemo igrati, mi moramo isključivo raditi, dakle, tu nema ništa nepoznato u smislu da tako kažem, strategije i cilja virusa kojim smo napadnuti. U ostalom, epidemiju je proglasila Svjetska zdravstvena organizacija i pošto imamo te informacije, dakle, mi moramo odlučiti što ćemo raditi. Ne smijemo se prepustiti da tako kažem, da virus kao jakača apokalipse je među nas, nego se moramo organizirati da posljedice svedemo na najmanju moguću mjeru. Na tome je naša odgovornost, sve ostalo je struka. Gospodine Ćošić, hvala vam što ste bili gost Dnevnika televizije Hercegovačke. Hvala vam. Pa evo, Dejane, stožer civilne zaštite Županije Zapadno-Hercegovačke zasjeda, možemo reći, po čitav dan. Prati se sve ono što se događa na terenu. Razgovarao sam danas telefonski sa načelnikom općine Grude, gospodinom Ljubom Grizljem, koji mi je potvrdio kako su Grude danas uradile dezinfekciju gradskih ulica. Dezinficirana su i mjesta gdje su živjeli ovi zaraženi koronavirusom, kao i mjesta gdje su oni kretali, kao i obližnja trgovina. Studio. Hvala kolegi Tihomiru Šutalu koji nam se javio s najnovim informacijama iz Županije Zapadno-Hercegovačke. A sada idemo do Županije Središnja Bosna u kojoj nema novo zaraženih. Stanje je prilično stabilno, a smanjen je i broj onih koji ne poštuju policijski sat kao i mjere samoizolacije, kazao nam je ministar MUP-a ove županije Feliks Vidović. U Županiji Središnja Bosna u samoizolaciji je više od 1900 osoba. Prema podacima kriznog stožera Federalnog ministarstva zdravstva, do sada su u Županiji Središnja Bosna testirane 24 osobe. Podsjetimo, jedna od njih je pozitivna na koronavirus. Riječ je o muškarcu iz Novog Travnika koji je 11. ožujka sudjelovao na proslavi u kompaniji Igman u Konjicu. Za sad novih zaraženih u Županiji Središnja Bosna nema. Pa evo, na svu sreću, jučer nismo imali da pozitivno, rađeno je 3 testa je rađeno i svi su na sreću pokazali negativne rezultate, tako da nemamo novo zaraženih. Kad je u pitanju ovaj drugi dio vašeg pitanja koji se odnosi na aktivnost koju provodi Ministarstvo unutarnjih poslova, odnosno policija, nažalost tu još uvijek imamo kršenja kad je u pitanju izrečena mjera samoizolacije, a također imamo evidentirani kršenja i kad je u pitanju povrede policijskog sata, odnosno zabrane kretanja građana. Međutim, tu je donekle ohrabrujući podatak, jer je činjenica da je to sve u silaznoj putanji, tako da smo precizno govoreći, mislim da smo jučer imali 1930 i nešto izvršenih kontrola samoizolacije. Od toga smo evidentirali samo 6 osoba koje nisu poštovale tu mjeru. I naravno ima svima izad prekršajni nalog, to je već uobičajena praksa. A kad je u pitanju mjera kršenja zabrane kretanja, odnosno policijskog sata, tu smo imali u prethodna 24 sata 11 evidentiranih povreda. Poređenja radi, dan prije smo imali 10 evidentiranih povrijeda, prije tog 20, tako da i tu se može reći da je neki silazni trend. Sve u svemu, kad bi se tu sad trebalo neki taj generalni stav zauzeti
po tom pitanju koliko smo zadovoljni sa disciplinom naših građana, to bi se moglo svesti tu, moglo bi se reći da su građani pokazuju zavidnu razinu odgovornosti. Međutim, nažalost, sve dok imamo evidentiranih kršenja, pogotovo mjere samoizolacije, tu ne možemo biti zadovoljni jer je to potencijalno veliki rizik za sve građane naše županije. Svim prekršiteljima mjera uručeni su prekršajni nalozi, a ministar Vidović kaže kako se razmatra da kršenje tih mjera postane kaznena odgovornost. Stoga svima poručuje. Šta poručuje građanima? Jednostavno da budu svjesni ogromne odgovornosti koju u ovog momenta nosi svaki od njih, odnosno svako od nas. Tako da u tom dijelu respektiramo kako svoje zdravlje, a pogotovo zdravlje onih sa kojim dolazimo u kontakt. U slučaju porasta broja zaraženih koronavirusom, Srednjobosanska županija bi, osim bolničkih kapaciteta, trebala raspolagati sa dodatni 1170 kreveta, izjavio je danas novinarima ministar zdravstva Županije Središnja Bosna Anto Matić. On je istaknuo kako je riječ o 1000 kreveta u planiranim općinskim školskim dvoranama, a na raspolaganje je stavljena i vojarna u Travniku. Bila je to jedna od tema današnje vanredne sjednice. Naravno, šta se uradilo po terenu u smislu formiranja centara za samoizolaciju općinski, također i lokacija gdje bi se, ne daj Bože, smještali oboljeli. Tako da u tom dijelu smo imali izvješće o strane civilne zaštite, su mjere u tijeku provođenja. Evo, recimo, malo sam prije vidio, neko je objavio na nekom portalu, čini da je Kseljak tu prilično daleko otišao, da je sportska dvorana već prenamijenjena u tom dijelu, tako da i ostale općine slijedi taj primjer. Epidemiološka situacija u Herceg-Bosanskoj županiji za sada je dobra. Nema zaraženih, dok se u samoizolaciji nalazi 570 osoba. Najveći problem predstavlja nedostatak opreme, ali to bi se uskoro trebalo promijeniti, s obzirom na to da je Skupština ove županije danas usvojila proračun za tekuću godinu. U Herceg-Bosanskoj županiji za sada je testirano 11 osoba. Za njih 8 potvrđeno je kako nisu zaraženi, dok se nalazi za 3 osobe još uvijek čekaju. To su uglavnom osobe koje su se nalazile u rizičnim kontaktima ili dolaze iz sredina gdje su znači zabilježeni pojačani slučajevi, veći broj slučajeva oboljelih od koronavirusa. Znači, postavljene su epidemiološke indikacije u suradnji sa zdravstvenim ustanovama i te osobe su procijenjene da bi se trebale testirati. Ono što najviše muči zdravstveni sektor ove županije je nedostatak opreme, odnosno briseva za uzrokovanje sumnjivih slučajeva. Teško je doći do opreme, do briseva. Evo, trudimo se na sve strane, tražimo. Znači, imamo još relativno neki mali broj za testiranje, par osoba i to je sve. I bojim se da ćemo se naći u velikom problemu ako uskoro ne dobijemo jednu interventnu količinu. Iz federacije do sada smo dobili jednu malu količinu opreme koja može stati u jednu kartonsku kutiju koja je zanemariva, da ne kažem smiješna. Na razne adrese smo uputili dopise i to radimo zadnjih sigurno 20 dana. Tražimo da nam se osigura dovoljan broj opreme, briseva, znači svega onoga što nam je potrebno u zdravstvenom sustavu za obranu od koronavirusa. Još uvijek nismo dobili potvrdnu informaciju kad i šta i hoćemo li uopće dobiti. Županijska uprava civilne zaštite također ima velik problem s nedostatkom opreme. Na raspolaganju nemaju ni zaštitna sredstva nužna za funkcioniranje u izvanrednim uvjetima. Ovo se najviše odnosi na općinu Drvar, Glamoč i Bosansko Grahovo, gdje njihovi načelnici općina zovu, traže, a mi ne možemo pomoći. Mi smo se obraćali i sve što radimo, radimo jer je nama zapovjednik u biti kad gledamo Federalna uprava civilne zaštite, Federalnoj upravi civilne zaštite i zamoli ih da oni to proslijede na više razine vlasti kako bi nam izišli u susret i pomogli u ovoj situaciji. Vezano za to, kolegica Dijana je poslala nama neke prijedloge šta bi bilo neophodno za normalno funkcioniranje zdravstva i ja sam to proslijedio gore u federaciju na sve nivoe vlasti, međutim, nažalost, nismo još do sada dobili nikakvo objašnjenje.
Olakšavajuća okolnost je ta što je upravo danas Skupština ove županije usvojila proračun za tekuću godinu u iznosu od 84 milijuna maraka. Na sjednici je usuglašeno da će odmah biti izdvojen milijun maraka za nabavku najpotrebnije zaštitne i druge medicinske opreme kao žuran odgovor na pandemiju koronavirusa. Već smo iskontaktirali ljude preko kojih ćemo nabaviti određenu opremu. Sad mogu evo javno reći da smo dogovorili 5000 ovih zaštitnih maski, 5000 zaštitnih medicinskih rukavica i 500 litara dezinfekcionih sredstava. Znači, ovo je početak, kad gledate, neko će reći da je to malo. Ne, nije to malo, to je dosta i uprava namjerava da kompletna sredstva da raspodijeli u 6 općina, vodeći računa, opet vam govorim, gdje je najpotrebitije. Iz civilne zaštite poručuju kako su prezadovoljni ponašanjem svojih sugrađana u ovim izvanrednim okolnostima. Ja osobno sam baš zadovoljan. Ja sam išao ovako na teren pa obilazimo, pogledamo, posebno kad je policijski sat. Ja stvarno sam prezadovoljan jer ljudi se stvarno pridržavaju. Ako vam kažem da nisam uopće ni sumnjao da će većina ljudi, ali da je ovoliko, nisam. Ja osobno za sve ove mjere koje smo mi izdali, ja sam zadovoljan, mogu reći čak u 99% slučajevima. Ovo je posao struke i struka mora voditi glavnu riječ. Upravo time vodi se krizni stožer općine Vitez, kazao nam je načelnik Tomislav Bošnjak Matić. I u toj se općini pokušavaju organizirati najbolje datom trenutku kako bi posljedice pandemije bile što bezbolnije. Sve upute zbog novonastale situacije vezano za koronavirus, koje su dobili sa viših razina u općini Vitez, se poštuju. Strukture uključene u stožar civilne zaštite rade svoj dio posla. Prati se ograničavanje kretanja. Osigurani su uvjeti kako bi dom zdravlja mogao neometano funkcionirati. Rade se dezinfekcije ulica. Za smještaj osoba kojima su izrečene mjere samoizolacije, a ne pridržavaju se istih, kao i za one koji nemaju adekvatne prostore za samoizolaciju, određena je gradska sportska dvorana. Svim volonterskim aktivnostima u vrijeme nesreće uzrokovane koronavirusom rukovodi Crveni križ općine Vitez. Samo su neke od poduzetih aktivnosti u toj općini. Naravno da su ovo ovdje posebne situacije, da one zahtijevaju posebne mjere, da te mjere nekad nisu popularne, da ih neko mora provesti. Ja se nadam da će one proći što je god moguće bezbolnije za sve stanovnike općine Vitez. Ja se nadam i potrudit ćemo se i uradit ćemo sve da to, kažem, opet bude na najadekvatniji mogući način. Uvijek ponavljam, uz ono da struka ovdje ima glavnu riječ, da se treba pridržavati onoga što struka kaže, a mi svi drugi trebamo pomoći da struka ima što je god moguće bolje uvjete za funkcioniranje sustava u ovim nekim posebnim uvjetima. Novonastala situacija itekako ostavlja posljedice na gospodarstvo, po kojem je Vitez nadaleko poznat. Načelnik Matić kaže kako će općina učiniti sve što je u njihovoj mogućnosti, no konkretna pomoć očekuje se sa viših razina. I naravno da su neke aktivnosti i neki gospodarski subjekti skroz prekinuli gospodarske aktivnosti. Kod nekih je to u dosta smanjenom obimu i kapacitetu i to će sigurno izazvati itekakve, ako ne itekakve, onda određene potrebe i probleme gospodarstvenika. Nažalost, na općinskoj razini jako male su mogućnosti da bi općina intervenirala u smislu potpore i podrške gospodarstvu. Ovdje smo zaključili na jednom sastanku da ćemo probati u narednom periodu napraviti neke prijedloge bar za ono što općina može napraviti, a također uputiti dopis višim razinama vlasti od kojih se očekuje puno veća intervencija kad je to u pitanju. Ako pogledamo ne samo zemlje u okruženju koje su donijele neke mjere, pogotovo ove najveće zemlje, pominju cifre od kojih jednostavno boli glava, odnosno jako i teško i napisati, a kamoli izgovoriti ili eventualno prebrojati, sve sa ciljem da kad ovo prođe gospodarstvo, bude koliko toliko u mogućnosti da se vrati u normalne tokove i da održi onu osnovnu svoju funkciju, a to je da se osiguraju poslovi na kojima će ljudi funkcionirati, raditi od tih svojih poslova i normalno živjeti. Projekt započet prošle godine, spajanje središta Viteza i poslovnog centra u završnoj fazi, a radovi su se i danas odvijali u punom kapacitetu. Time pokazujemo da život nije stao, time pokazujemo da će ova priča i poslije ovog napada,
kako kaže Trump, nevidljivog protivnika, nastaviti svoje funkcioniranje, da ćemo imati posljedica, vjerojatno hoćemo, ali evo ova aktivnost i sve one koje budemo radili u narednom periodu, opet uz poštivanja pravila onoga što je struka rekla, nadam se da će nam olakšati funkcioniranje života u budućnosti. Na području općine Vitez trenutno su 274 osobe u izolaciji. Načelnik Bošnjak Matić apelira svojim sugrađanima, ali i svima drugima, da se pridržavaju uputa i naredbi nadležnih institucija i organa. Kaže, ako nemamo preke potrebe, ostanimo u svojim kućama. Koordinacijsko tijelo za zaštitu i spašavanje donijelo je odluku o traženju radne pomoći koju će uputiti prema Vijeću ministara. Predsjedatelj koordinacijskog tijela Fahrudin Radončić poručuje kako su sada bolnice i liječnici na najvećem ispitu. Ono što građane veoma zanima, mimo koordinacijskog tijela, da sam kao ministar sigurnosti zajedno sa kolegom Vojinom Mitrovićem uložio velike napore da izbjegnemo kaotične gužve na graničnim prilazima prema Hrvatskoj i iz Hrvatske prema nama. Imali smo situaciju da nam kamioni sa robom stoje po 3,5 dana u Republici Hrvatskoj i da sa ove strane imamo više kilometarske kolone koje su čak smetali lokalnom stanovništvu, jer vozači zbog predugog boravka u kamionima nisu mogli da rade osnovne fiziološke potrebe. Nova situacija na granicama da su naši napori sinoć i urodili plodom i da se odvijanje saobraćaja, odnosno prolaza kamiona, mnogo brže odvija. U ovome trenutku pod nadzorom je više od 30.000 stanovnika federacije, poručio je direktor Zavoda za javno zdravstvo Davor Pehar. Naglasio je kako su iduća 2-3 tjedna ključna u razvoju epidemiološke situacije, te se zahvalio svim građanima koji strpljivo i odgovorno poštuju sve naredbe i preporuke. Još jednom, dragi sugrađani, pozivamo vas na odgovorno ponašanje, striktno pridržavanje izrečenih mjera samoizolacije, te redovno pridržavanje i praćenje naredbi nadležnih institucija koje poduzimaju sve mjere u cilju sprječavanja daljeg širenja ove bolesti. Sljedeća 2-3 tjedna su, možemo reći, ključna u razvoju situacije u pogledu pojave koronavirusa na prostoru Federacije Bosne i Hercegovine, i od svih nas ovisi u kom smjeru će taj proces ići. Ako se budemo odgovorno ponašali, krivulja koja prikazuje razvoj epidemije na prostoru Federacije Bosne i Hercegovine bit će pod manjim kutem, bit će manja, što znači da će se pojavljivati manji broj slučajeva. Mi intenzivno radimo na ekonomskim modelima. Ne koristimo samo kontakt sa poslodavcima i privrednom komorom, nego apsolutno sa svima, sa ekonomskim stručnjacima i sa sindikatom. Dakle, svi smo se angažirali i paralelno sa ovim problemom koji je vezan za zdravstvo, rješavamo i taj problem. Dakle, nećemo zabranjivati otpuštanje, to je nemoguće. Mi smo na slobodnom tržištu, ali mi kao država moramo reći da ćemo sve učiniti, znači za one koji budu otpušteni, da ćemo ih zbrinuti u smislu zaštite, da neće, dakle, ostati bez primanja. Jer postoji zakon, dakle, za vrijeme nezaposlenosti, postoji zakon koji njima garantuje da će imati primanje. Taj problem što se tiče broja otpuštenih, znači, još uvijek nije tako velik, ali će biti. A zbog pandemije koronavirusa građani će dobiti kreditne olakšice, potvrdila je predsjednica Upravnog odbora Udruge banaka u BiH Sanela Pažić. Istaknula je kako su banke više nego svjesne problema koje zbog širenja koronavirusa doživljava gospodarstvo, te da će banke biti partneri svim klijentima, pravnim i fizičkim osobama, kao i vladi te udruzi poslodavaca, kako bi zajednički nadvladali probleme.
Naš supervizor je propisao osnovni okvir u kojem te olakšice treba da se definišu i odluka će vjerojatno stupiti na snagu danas ili sutra. Ono što je zadatak bankara u ovim danima jeste da uzme taj okvir i da definiše precizno njegovu sadržinu. Dakle, da odgovori na pitanja kome se daje, koja modifikacija, kako se daje, koji je proces i tako dalje. Proces je dosta komplikovan, treba nam nekoliko dana da to definišemo, ali suština je da ćemo se povoditi sljedećim principima u odlukama. Prvi princip je da želimo maksimalno pomoći svima koji su ugroženi ovim virusom, bez obzira o kojoj se skupini klijenata radi. Drugi princip je da želimo držati kao prioritet zdravlje klijenata. Vi svi znate da kad banke dogovaraju nove ili mijenjaju postojeće kredite, da to uključuje puno sastanaka, posjeta bankama, dokumentacije itd. Naša je namjera uprostiti te aktivnosti, ima što manje fizičkog kontakta, što manje papira i komplikacija u odnosu na ono što nam zakon dozvoljava. I treći princip koji ćemo se držati, naravno, je održati stabilnost bankarskog sektora. Kao što smo jučer izvijestili, vlada federacije smijenila je krizni stožer i imenovala novi. Tim povodom oglasio se i Hrvatski narodni sabor, poručivši kako je riječ o političkom obračunu po cijenu života građana Bosne i Hercegovine. Ističu kako su bošnjački politički predstavnici samovoljno donijeli odluku usred krize koja je u potpunosti zaokupila naše društvo, te su stoga od vlade federacije zatražili njezinu žurnu izmjenu. Dokazana nekompetencija mjerodavnih dužnosnika koji su proglasili raspuštanje saziva kriznog stožera, a kojoj posljednjih dana svjedoči cijela regija, kao i moralna i društvena neodgovornost te osobno nepridržavanje uputa upućenih žiteljima Bosne i Hercegovine, još su jedan dodatak političkom ponašanju koje u trenutku kad su stabilnost i suradnja imperativ ozbiljno narušava uspješno vladanje trenutačnom epidemiološkom situacijom. Hrvatski narodni sabor upozorava kako nije vrijeme za političke obračune koje uporno bošnjački politički dužnosnici iniciraju prema Hrvatima. Stoga apeliramo na razum i zaštitu svih žitelja, te ističemo kako je naša primarna odgovornost osiguravanje opstojnosti zdravstvenog sustava na prostoru cijele federacije. Imajući ovo u vidu, snažno osuđujemo ponašanje bošnjačkih političkih predstavnika koji u trenucima najveće globalne krize s kojom se svijet suočava u suvremenoj povijesti koriste sva sredstva za neprimjerene političke obračune. Za one koji se u ovim izvanrednim vremenima umjesto zdravljem i zaštitom žitelja bave osobnim političkim dobitkom te prenošenjem nadležnosti pri donošenju ključnih odluka, izuzimajući političke partnere u vlasti, uz pogrešno raspoređene prioritete u ovoj državi na političkim funkcijama nema mjesta. Prenošenje mjerodavnosti pri donošenju ključnih odluka, kao u ovom slučaju, smatramo nedopustivim ponašanjem. Poštivajući Ustav, sustav i zakonodavstvo Bosne i Hercegovine, Hrvatski narodni sabor apelira i poziva nadležne na svjesno i odgovorno donošenje odluka u ovim teškim trenucima za sve stanovnike Bosne i Hercegovine, stoji u priopćenju Hrvatskog narodnog sabora BiH. Koronavirus odnio je i drugu žrtvu u Republici Hrvatskoj. Preminuo je 74-godišnji muškarac iz Zagreba, čije stanje bilo kritično i posljednjih je dana bio na respiratoru. Hrvatski premijer Andrej Plenković istaknuo je kako je ovo vrsta krize bez presedana, jer se procjenjuje da su čak 2 milijarde ljudi pod mjerama ograničenog kretanja. Poduzimamo niz mjera u suzbijanju virusa, one koje se odnose i na ekonomske mjere, budući da je ovo kriza koja će imati posljedice i na gospodarski sustav, na financijsku stabilnost, odnosno na proračunske prihode. Nastojimo sa cjelovitim paketom mjera djelovati brzo i učinkovito prema privatnom sektoru, pomoći dva temeljna cilja, održavanje radnih mjesta i osiguravanje novca za plaće, za funkcioniranje naših tvrtki. Predstavili smo mjere, sabor je usvojio niz zakona, vlada će izraditi i drugi paket mjera već idućeg tjedna, na tome radimo, konzultiramo se i među resorima i nastojimo dati primjeren odgovor na do sada neviđenu situaciju s kojom se suočava i svijet i Europa, a i Hrvatska. Dakle, ovo je vrsta krize bez presedana. Sa ovakvim izazovima se još nitko nikada nije suočio.
a u Republici Srpskoj danas je potvrđeno 7 novih slučajeva zaraze. Riječ je o 4 muškarca i 3 žene, a ukupan broj oboljelih u ovom entitetu iznosi 121. Testirane su i 31 osoba iz karantina u Gradišci i svi su negativni. Od novih utvrđenih osoba koje imaju pozitivan nalaz na koronavirus, jedna osoba je iz Banja Luke, jedna osoba je iz Gradiške, tri su osobe iz Kozarske Dubice i jedna iz Doboja, također još jedna osoba iz Gradiške koja nam je naknadno potvrđena. Sve osobe su znači u kućnoj izolaciji ili su u karantinu. One kod kojih je utvrđena pozitivan nalaz će biti prebačeni u karantin koji se nalazi u Banja Luci u kojem borave osobe sa pozitivnim nalazom na koronavirus. Što se tiče ovih osoba, tri su žene i 4 muškarca. Jedna žena je mlađe životne dobi, 2 žene su srednje životne dobi, 3 muškarca su srednje životne dobi i 1 je mlađe životne dobi. Trenutno znači na odjelu Univerzitetskog kliničkog centra imamo 21 osobu, od kojih 10 osoba trenutno čeka rezultate testiranja i ove osobe koje su smještene na kliniku su trenutno srednje teške do teške kliničke slike. Kako bi se pokušalo usporiti širenje zaraze, Republika Srpska od subote uvodi izvanredno stanje. Potvrdio je to Milorad Dodik, dodavši kako je federacija prespavala pravovremeno uvođenje mjera za suzbijanje zaraze, što predstavlja problem i za Republiku Srpsku. Mi kada smo kretali, oni su to prespavali. Kada smo zatvarali škole, oni su još uvijek bili u školama. Kada smo zatvarali kafiće i druge stvari, oni su još bili u kafićima i tako dalje. Evidentno je da je situacija gore u federaciji. Činjenica je da oni navodno imaju manje zaraženih, ali već imaju tri smrtna slučaje. Govori o tome da oni samo testiraju oni koji dođu na bolničko liječenje, a ne ovo što smo mi jurili klastere koji smo jurili ljude koji su bili u dodiru i tako dalje, sprečavajući sve to. Ali to sad nije priča za tu diskutiju, ja sam govorim o tome da bi mogli da evo, sanirali smo ulaske i da vrati povrat naši ljudi, ali moramo sada vidjeti šta ćemo ako se to proširi u federaciji i to je naša ozbiljna briga. Posebnu brigu posvećujemo naravno privredi, već je to dosta, već 2 sedmice skoro, od kada se provode ove mjere. Pogođene su ugostiteljstvo, pogođene su razne usluge. A vlada Republike Srpske donijela je odluku da se do 30. lipnja obustavi plaćanje poreza na dobit i svih naknada koje proizlaze iz završnog računa. Također, članovi vlade odriču se 50% osobnih primanja za tekući mjesec, a sredstva će biti uplaćena u Fond solidarnosti. Svoje plaće za tekući mjesec odrekao se i predsjedatelj Doma naroda državnog parlamenta Dragan Čović, koju će uplatiti na žiroračun Mostarske bolnice. Sugestija svim izabranim i postavljenim licima iz Republike Srpske koji vrše javne funkcije na rukovodećim državnim službenicima, namještenicima te direktorima javnih preduzeća, javnih ustanova i fondova da se odreknu dijela svoje neto plate za mjesec mart u iznosu od 20% do 20% u korist Fonda solidarnosti za obnovu Republike Srpske i da potpišu izjave o tom svom odricanju. Također, naša preporuka ide i da se sve naknade za upravne nadzorne odbore i odbore za reviziju za mart mjesec uplate na Fond solidarnosti. I ono što je važno na kraju reći, ta sredstva koja se na taj način budu prikupila u Fondu solidarnosti, isključivu namjenu će imati za pomoć radnicima u realnom sektoru.
Toliko u večerašnjem izdanju Dnevnika. Hvala na pozornosti i ugodan ostatak večeri.